Jeste li se ikada zapitali zašto, kada ste na dijeti, uvijek razmišljate o hrani koja je zabranjena? Jeste li trenutno na dijeti? S koliko godina ste isprobali prvu dijetu? Na koliko dijeta ste do sada bili? Možete li ih se svih sjetiti? U ovom videu naučit ćete zašto je čest neuspjeh na dijeti i zašto nije moguće održati tjelesnu masu kada se dijeta uspije provesti do kraja. Ja sam Kristina Beljan, magistra sam nutricionizma i bavim se prehrambenom psihologijom. Najviše radim s ljudima koji pate od prejedanja i pomažem im u tome da razviju zdraviji odnos prema hrani. Dijetni ciklus je zamka za mnoge ljude koji su isprobali dijetu ili bilo kakav režim prehrane u svrhu gubitka tjelesne mase. Sada ću vam prepričati jedan od mogućih scenarija dijetnog ciklusa u kojima se prepoznaju mnogi koji su ušli u začarani krug prejedanja i krivnje. Osoba koja tek započinje dijetu jako je motivirana, poštuje sva pravila te dijete. Na primjer, ugljikohidrate i proteine jede odvojeno, odriče se slatkog, pije smutije za doručak, izbjegava ugljikohidrate, masti, ulja itd., preskače večeru, broj kalorije ili radi bilo što drugo što ta dijeta nalaže. No vrijeme prolazi i ona počinje razmišljati o zabranjenoj hrani. I samo želi da ta dijeta što prije završi da ponovno može jesti tu zabranjenu hranu. To su uglavnom kolači, čips, pizza, čokolada ili bilo koja druga hrana koju dijeta brani. Ona jedva čeka da ova dijeta završi kako bi bila mršava i imala bolji život jer joj je reklama za dijetu obećala da će svi njezini problemi nestati kada smršavi. No, hoće li se njezin život stvarno promijeniti? Muči se tjednima, ponekad i mjesecima, a i konačno završava svoju dijetu. Sretna je što je dijeti došao kraj i nada se da će zauvijek zadržati svoju težinu. Za uspješan kraj odlučuje se nagraditi čokoladnom tortom ili picom ili bilo čim drugim za čim žudi. Međutim, brzo nakon jedenja dolazi do razočaranja jer shvaća da je pojela više nego što bi htjela. Jedenje zabranjene hrane se nastavlja, nekada je u većim količinama, a nakon nekog vremena shvaća da se izgubljeni kilogrami počinju vraćati. Svaki put kad pojede nešto što smatra zabranjenim, javlja se osjećaj krivnje. Krivnja i sram sprečavaju je da nastavi sa svojim životom. Često se javljaju misli poput potrošila sam toliko vremena i energije na ovu dijetu i sad sam to sve upropastila. Odlučuje se na novu dijetu kako bi vratila željenu težinu, ali ovaj put vjeruje da će biti upornija i discipliniranija. Izbjegavat će zabranjenu hranu, ali se žudnja za njom pojavljuje vrlo brzo. Žudi za keksima i dopustit će si pojesti samo jedan, ali čim ga okusi ne može se zaustaviti iako zna da je to na dijeti zabranjeno. Ali onda joj dolazi zanimljiva pomisao. Ovu kutiju keksi ću pojesti do kraja, a kada ih više neće biti, krenut ću ponovno na dijetu. Uskoro se javlja i razočaranje jer je prekršila dijetu i ponovno se javlja osjećaj krivnje. Vjeruje da će se idući dan osjećati puno bolje jer će ponovno započeti dijetu i bit će još stroža prema sebi. Nekada dijetu niti ne započinje odmah, već se odlučuje da će ju početi u ponedjeljak. A do tada može kupiti još keksi i čokolade i uživati u njima. Ali nakon svakog zalogaja osjećaj krivnje je sve gori. I prođe tako nekoliko godina, a ona se i dalje osjeća kao da je na početku dijete, samo s više kilograma nego prije, s više razočaranja i više srama. Ne sjeća se kako je došla ovdje i osuđuje samu sebe za to što nije bila dovoljno disciplinirana na dijeti. Ali dijete zapravo niti nisu kreirane za uspjeh. Svaku dijetu ste pratili baš onako kako ste trebali, a povećana glad i žudnja za hranom su rezultati dijeta, a ne nedostatka karaktera ili discipline
ili bilo čega što im industrija dijeta pripisuje. Jeste li primijetili u ovoj priči kako se ova osoba cijelo vrijeme vrti u krug? Ajmo vidjeti kako taj krug izgleda. Prije nego što isproba prvu dijetu, prisutno je nisko samopouzdanje ili neke neugodne emocije. Zatim se isprobava dijeta kako bi osoba došla do željenog izgleda, misleći da će joj drugačiji izgled pomoći kod samopouzdanja, zato što dijete, odnosno reklame za dijetu to obećaju. Zbog dijete se vrlo često osjeća glad. Glad može biti fiziološka i psihološka. Fiziološka glad se javlja zato što se na dijeti ne unosi dovoljno kalorija ili se izbjegavaju neke skupine namirnice koje su nam potrebne. Psihološka glad nastaje iz dva razloga. Prvi razlog je taj da je psihološka glad rezultat fiziološke gladi, to jest kada je tijelo gladno, jedino što možemo raditi je misliti na hranu. Na taj način se tijelo osigurava da se unese hrana čim bude dostupna. Drugi razlog je taj da je neka hrana na dijeti zabranjena, a kada je nešto zabranjeno ne možemo prestati misliti na to i bit će nam privlačnije. Znači, ako je na dijeti zabranjena čokolada koju inače volite, nećete moći prestati misliti na čokoladu i na sve poslastice napravljene od čokolade. Zbog gladi se počinje razmišljati o hrani i počne se jesti najčešće hrana koja je zabranjena i bogata energijom. Nemamo samo jedan razlog zašto se to događa. Osoba koja je na dijeti se cijelo vrijeme pokušava oduprijeti zabranjenoj hrani i na kraju gubi kontrolu. Također, tijelo pati zbog nedovoljnog unosa hrane i odabire hranu koja će mu brzo dati energiju, a to je najčešće zabranjena hrana. Znači, osoba koja je na dijeti će u ovom dijelu ciklusa posegnuti za nekom zabranjenom hranom, a istovremeno će razmišljati o tome da to ne smije jesti. Ali brzo nakon toga će se pojaviti još jedna misao u kojoj sama sebi obećaje da će ovo biti zadnji put, a od sutra će opet početi paziti što jede. Ova faza često završava prejedanjem. Nakon kršenja dijete i prejedanja, nekada se može javiti vrlo kratki osjećaj zadovoljstva ili olakšanje nakon kojeg vrlo brzo slijedi razočaranje i osjećaj krivnje. Nekada se niti ne osjeti nikakvo zadovoljstvo, već se razočaranje i osjećaj krivnje jave odmah nakon konzumacije zabranjene hrane. Nakon razočaranja i osjećaja krivnje se ponovno javljaju neugodne emocije i osoba ulazi u još jedan ciklus ovog začaranog kruga. Nekada osoba niti ne ode na dijetu, već nakon što se jave neugodne emocije počne jesti zabranjenu hranu. Tako će se osoba koja je u začaranom krugu nekada kretati u većem krugu koji uključuje dijetu, a nekada će se kretati u manjem krugu koji je bez dijete, ali uključuje sve ostale dijelove dijetnog ciklusa. Na dijeti cijelo vrijeme imate iluziju da nekud idete, a zapravo se cijelo vrijeme vrtite u krug. Ako ste se prepoznali u ovome, znajte da niste jedini. Milijuni ljudi pate od identičnog problema. Isprobali su jednu ili više dijeta i zapeli su u dijetnom ciklusu. Iz dijetnog ciklusa se ne izlazi preko noći. Mnogi su koraci prema izlazu. Da biste se oslobodili starog načina razmišljanja i dijetnog ciklusa, treba dosta vremena. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan i da vam je pomogao barem u tome da shvatite da niste vi krivi za to što ne uspijevate održati dijetu ili kilograme nakon dijete. Svoje iskustvo s dijetnim ciklusom možete podijeliti dolje u komentarima. Stisnite palac prema gore i podijelite ovaj video s nekime kome bi bio od koristi. Informacije u ovom videu nisu zamjena za savjet stručnjaka. Ako trebate savjet koji je specifičan za vas, slobodno mi se javite. Vidimo se u sljedećem videu u kojem ću pričati o tome kako
izaći iz dijetnog ciklusa i kako prekinuti s dijetom.